dvojave događaju, na lice mjesta je izašla zamjenica županijskog državnog odvjetnika u Bjelovaru, izašao je sam županijski državni odvjetnik, povodi su još uvijek odlučaju, izdaju se potrebni nalozi, što bi će biti izdan vremena, to tako što se javno u jedinostima, da je ravnatelja policije Milena da možda to pitanje gospodinu Turudiću ili Kasi? A, gospodin Milina, ako vi sa početak možete, možete li nam išta reći, odnosno, znate li išta o motivu? Evo, samo se zamijenite. Pa evo, najprije isto dopustite da iskažem sućut obiteljima stradalih osoba. Znači, evo, ukratko događaju, u 10:18 sati je stigla prva dojava o pucnjavi, dakle, nije se točno ni znalo odmah, znate kako idu prve dojave i bilo je onda više dojava. Policijska postaja Daruvar je putila odmah sve raspoložive snage i kolege su vrlo brzo nakon takve dojave uspjele identificirati mjesto, odnosno pronaći počinitelja i gdje ja zahvalio kolegama na brzoj i promptnoj reakciji i oni su vrlo brzo uhitili počinitelja. Evo, nažalost, u događaju je odmah kad se došlo na mjesto događaja utvrdilo se da je 5 osoba smrtno stradalo. Na kraju, nažalost, evo, dobili smo potvrdu iz bolnice Virovitica da je još jedna osoba smrtno stradala. Znači imamo 6 ukupno smrtno stradalih osoba, imamo i 6 ozlijeđenih osoba. Sada radi se, kao što je i glavni državni odvjetnik rekao, rade se na čitave radnje, prikupljaju se sve okolnosti, potrebne dokazne radnje, ali ono što je najbitnije, dakle, da je policija vrlo brzo nakon događaja, odnosno i same dojave, pronašla i uhitila počinitelja ovog teškog kaznenog djela. Ako možete malo detaljnije, nekolo. On došao s vatrenim oružjem, kako je to izgledalo? Pa evo, znači, policija ga je zatekla, znači, u jednom ugostiteljskom objektu, nedaleko samog mjesta događaja, to ovdje smo mi sada, i zatekla ga u ugostiteljskom objektu, imao je vatreno oružje kod sebe i, znači, policajci su reagirali ako kako i treba, profesionalno, i uhitili počinitelja. Nismo imali prethodnu dojavu nikakvu da, ne znam, da se osoba kreće sa oružjem, dakle niko ništa nije dojavio prethodno tog dana. Vidim ja da u medijima dakle, izlaze određene dakle, pojedinosti za koje ja ne mogu sad potvrditi što je tu sve točno. Uglavnom, za sada preliminarno ovo što je utvrđeno i on nije imao dakle, registrirano vatreno oružje. I moram tu opet reći da policija, kao što i sami svjedočite, ulaže ogromne napore, osim akcije Manje tragedije, manje oružja, gdje stalno komuniciramo te informacije. Mi kroz kriminalistička istraživanja iznimno veliki broj na godišnjoj razini oduzmemo i oružja različitih eksplozivnih tvari, dakle eksploziva, tako da to i dalje je zaista jedan društveni problem. Mi smo ukazivali i na, ako hoćete, i na sankcije, dakle da je čak 95% osuđujućih presuda su uvjetne osude, što po nama sve doprinosi praktično da i dalje imamo taj problem na tako visokoj razini. Je li ispitivanje počinitelja završeno, znamo li išta? Ovako, imali su istraživanje dakle, u tijeku, još dakle, obavljen taj dio istraživanja, znači sam da nakon tog slučajnika da će on pripustiti nadzorniku, dakle sve dobrojne radnje. Zaista je prerano sada baš bez obzira na neka preliminarna saznanja govoriti o točnim motivima, to sad znate da je to bilo neodgovorno i sad nam reći precizno da to je to. Je li bio ranije poznat policiji, bilo možda nekim nedjeljima? Kada ste posljednji put postupali? Ranije, dakle, postupano je
za sada, koliko sam uspio dobiti ova saznanja, 3 puta. U lipnju mjesecu je bilo postupano vezano za jedan javni red sa jednim poznanikom kojim on se druži. Bilo je 2004. jedno obiteljsko postupanje vezano za obiteljsko nasilje i bilo je 2012. isto jedno postupanje vezano za javni red. Je li onda sustav zakazao ako se znalo za sve? Pa, ne mogu sad odmah reći da je sustav zakazao. Treba vidjeti što točno, koji su ishodi bili svih tih postupaka i dakle, što se još može utvrditi. Znači, zasigurno to sada će biti predmet preciznijeg dakle, istraživanja i onda će moći reći nešto. Dobro, jel si on predao kad su došli policajci ili to trajalo? Policajci su ga, evo ono što sam uspio sada u kratkom vremenu, policajci su ga uhitili, policajci su znali, odnosno iz ovih informacija koje su imali da se rad, da se da bila pucnjava i tako dalje i da je počinitelj, već i oni imali određena saznanja da imaju smrtno stradalih osoba i oni su nastupili policijski, dakle, i on nije imao vremena reagirati. Prije mjesec dana ste postupali prema njemu, možete li nam reći točno za koje kazneno djelo, da li mu je tada objavljen pretres doma, evidentno ovo oružje nije pronađeno, što je tada pronađeno ako je taj pretres obavljen i u odnosu na obiteljsko nasilje, u odnosu na koga je ono bilo počinjeno? Evo ovako, znači vezano za prije mjesec dana, ovo što sam uspio provjeriti, znači bila je pojava o narušavanju javnog reda i mira između njega i njegovog poznanika, koji su bili u alkoholiziranom stanju i dakle, to prije istraživanje, obzirom da je ta osoba na kraju dobila teže ozljede, znači to istraživanje nije još u potpunosti završeno, a znači što se tiče oružja, ja sam isto vidio da se spominje da je on u medijima sada neposredno prije smo došli. Pitao sam kolege tu, dakle, predmetu i nikakvih saznanja o nikakvom oružju tada nije bilo, tako da na taj način biti postupak. Da li mu je pretražen dom prije mjesec dana? Kažem vam da nisu radili pretrage, tada nikakvih nije bilo indicija, niti ove informacije, da eventualno su posluje. Obiteljsko nasilje budete ubazni? Obiteljsko nasilje, ono što sam uspio. Dakle, to je bilo 2004. nije 2012. 2012. je također bio javni red i mir, gdje su osobe bile u alkoholiziranom stanju. A 2004. je bilo dakle, nasilje u obitelji, gdje je bilo između dakle, oca počinitelja i počinitelja, tako da to je tada procesuirano i tako da je u svijetu. Da li znate od kud je ovo oružje koje je sada imao nabavio? Za sada ne mogu. A možete nam reći o kojem se oružju radi? Kratko vatreno. Dobro, očito ovdje onda imamo neku vrstu recidivista koji stalno iz godine u godinu nešto čini, onda imam sigurnost ovisi o sreći da nam se onda ovo dogodi opet. Pa gledajte, sad da je to iz godine u godinu, ako je 2 događaje tekli, kao što sam vam rekao, znači 2004. 2012. i sad, znači baš slučaj konkretnog počinitelja i ne bi značilo da je to iz godine u godinu, tako da vidit ćemo još jedan stavlj, sad se predstoji tek baza kroničnog istraživanja, odnosno istrage, tako da ćemo vidjeti što do čega. Je li točno da je on bio u vojnoj policiji, pripadnik vojne policije, da li bi odsudio ja mogu, rata? Mogu reći ono što smo kratko brzo sam uspjeli provjeriti, da je u određenim evidencijama dakle, da je bio pripadnik jedne postrojbe, a ovo isto sam vidio po medijima, ali to sam ne mogu točno javno govoriti da li je točno i koje postrojbi pripada. Od 6 preminulih, koliko je štićenika doma, a koliko sam izvenika? Prema, dakle, onog što postoje, znate sami da očeo još traje, radilo bi se o tome da je 5 štićenika i da je jedna osoba, praktično djelatna osoba doma. Ženska? Sad vam baš htio da nešto krivo kažem. Jer znate da treba svedjeti i potvrditi i tvrtko sada zaista treba precizno i ne bi bilo dakle,
primjereno sada. Može li gospodin Turudić, s obzirom da županijska, zamjenica županijskog državnog odvjetnika rukovodi, ima samo korak naprijed, već imate li vi nekih više detalja, otkud oružje ovom napadaču? Ništa, dobro. Što je zatekla policija i zamjenica županijskog odvjetnika na licu mjesta? Koliko se smije govoriti, pa zatekli su leševe. Leševe ljudi, mrtva tijela ljudi, zatekli su nekoliko štićenika koje se nisu mogli razgledati. Treba li strože kažnjavati posjedovanje vatrenog oružja? Znači to, je to jedan od problema? Svjesnija situacija da će počiniti takve djela biti kažnjeni. To je puno važnije nego visinu sadnika. Zemljeno gdje su se visine kazne odličavale nije spavno. Nije manji broj takve kazne djela. Treba biti svjesnija da će počiniti biti kažnjeni. Rigoroznije kontrole posjedovanja oružja. Ja sam rekao da neću komentirati predsjednika Milanovića. Budete li vas je teško ubojstvo u pitanju ili više običnih ubojstva? Ne, prerano je za to. Niste još kvalificirani? Pomalo je neobično da je glavni državni odvjetnik na licu događaja, kako to da se odlučili doći? Mislite li vi da to dobro ili nije dobro? Treba li ići na takve stvari ili ne? Ne znam, evo baš. Ja mislim da treba. Da se time, da moja nadležnost ovdje govori da je institucija stalo da se kazna djela. Što je s vlasnicima doma? Ne razumijem. Pa rečeno je da je gospođa, da li je istina da je gospođa isto među ranjenima vlasnice? Pa je, ali to sad je. Vlasnica doma je ranjena. Navodno. Ostali štićenici u veteranskom centru, koliko smo čuli. Namješteni su, znači, svi odavljeni. Da. Koliko bi ovo sve tu moglo potrajati, s obzirom na okolnosti? A relativno dugo, ja mislim da će potrajati par sat. Hvala.